Say.
strana zemlja. Dobro, znaš da zemlja još uvijek divno radi za nas. Okreće se. Nekad je davno starica je stvorila čovjeka i dala mu zadatak da stvara nove vrijednosti. Stvorio je zemaljski čovjek mnogo vijekih i korisnih stvari koje je nesvjesno podijelio sa drugima. I tako, na dalekom sjeveru, gdje snijeg deje i hladan vjetar duha, živi jedan bjelobradi deka i cijele godine pozive prima. To su pozivi iz cijelog svijeta. U njima sakrivene razne želje i dječji snovi. Deka ih strpljivo prima i djeci sprema na svijede. Okitit ću je u malu, mojim ukrasima, pa neko nas sva zasija u praznični noći. To će biti prava sreća i ostaće lijepa slika. Najgore kad se sam za vrijeme radi. Evo ti vam raz svucu u svijetu spremaju za doček nove godine. Sve novine pišu o tome, kite svijake, a nas niko ne zove. Znam, svake godine veliki problem s nas pakom. Razmišljao sam i prije nekoliko dana stavio oglas u svjetske novine da se djeca jave i kažu šta bi željela. Sigurno ne bude. Halo? Ko? Djeca iz Gambije. A gdje je tu? U Africi? A šta djeca Gambije žele? Hljeba i vode. Tako malo. A želite li igračku neku ili računar možda? Ne. Kako ste vi divni, skromni, draga djeca. Doviđenja. Ljudi, evo, samo hljeba i vode traži. Prije mnogo godina bila je suša i oskuža žena, te su mnogo hladova Lugani. Zato da nas svake godine u Splejsku se zove Lugani vladi, slave dobro i obilu ženu. Piši, zvončice, a ti skotko, odmah papu za tu diru, djeku. Odmah, dragi, dobro. Ajmo ću tuđi na poslu. A cijete mnogo takvi koji praznik ne praznuju, te su trpe za prazne i ničem se ne raduju. Ne mogu da prenaći, mori se da to da povijem, ja još ti se. Hvala. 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 Hvala
Hajde Steven. Ne, ove stvari to zdijemo pogode! Jedan razred, prvi nam je paketica, stani čukar i boli. Thank you.